Prijava vozača unutar sustava moguća je na 3 različita načina. Prvi način je odabirom vozila na početnoj stranici sustava. Kliknem na detalje vozila, zatim odaberem opciju vozači, jedan klik na opciju prijavi vozača i odaberem vozača po želji. Time je odabran vozač automatski dodijeljen željenom vozilu. Druga 2 načina moguća su kroz back office funkcionalnost. Prvo, odaberem vozilo, kliknem na opciju vozači, zatim kliknem na prijavi vozača, odaberem željeni datum, vrijeme i vozača te kliknem prihvati. Treći način prijave vozača za vozilo je klikom na opciju vozači. Odaberem željenog vozača i zatim opciju dodijeljena vozila. Ovdje mogu vidjeti koja su vozila bila dodijeljena odabranom vozaču u željenom vremenskom periodu. Kliknem na dodijeli vozilo te odaberem datum, vrijeme i vozilo koje želim dodijeliti vozaču, te jednim klikom na prihvati dodijelim vozača. Generiranjem izvještaja jasno su vidljivi detalji prijave vozača za određeno vozilo unutar odabranog vremenskog perioda.